Evo, dobar dan i lijepi pozdrav svima. Dobrodošli, evo, svi smo zajedno tu, počinjemo. Evo, prvo da čestitam Tihi ekipi koja je ovo sve složila, napravila baš lijepi ambijent za pres konferencije. Nadam se da neće biti bure neke velike oluje, ali evo. Tako i da, dragi Bog da, da ostanemo što duže ovdje. Jučer je zaista bila jedna dobra pripremna utakmica. Rekao sam jučer, to je samo prijateljska, jedan dobar trening. Rezultat je uvijek važan i bitan i jako lijepo je sa pobjedom startati. Međutim, važnije od rezultata u toj utakmici ono što smo mi vidjeli. Dakle, mi smo imali na zahtjeve koje smo i na sastanku i na treningu dali igračima. I ono što smo mi vidjeli zaista je jako, jako dobro. I ono što smo mi tražili i na koji način da igramo i što da igramo, oni su to proveli baš u jednoj velikoj mjeri. Bilo je puno lijepih stvari, puno dobrih stvari. Međutim, to je samo pripremna utakmica, jedan dobar putokaz, jedan put za dalje, koja nam je dala sigurno puno samopouzdanja, puno lijepih stvari, ali pred nama je 6 dana treninga i 6 dana pripreme za Španjolsku. Mi ukoliko želimo, a želimo napraviti dobar rezultat i veće preutakmice, morat ćemo pružiti i dati još više nego protiv Portugala, još kvalitetnije. Ali kažem, od rezultata je važnije ono što smo vidjeli, a bilo je dobrih stvari koje smo vidjeli. Protiv jakoga Portugala, po meni jednog od najvećih favorita za osvajanje eura. Međutim, ovo nas sad ne smije ništa ni opustiti, niti nas smije ovo sad dovesti neko stanje euforije, veselja. Sretni smo s pobjedom, ali to je samo bila prijateljska utakmica. Pa je jako lijepo, još jedan put su hrvatski ljudi i hrvatski narod pokazao koliko i što im znači hrvatska reprezentacija i oni zaista cijene, poštuju sve ono što mi smo radili, što radimo za hrvatski narod, hrvatsku državu i on to zaista na jedan lijepi način pokazuju, cijene i uvijek su uz nas. I mi smo svjesni velikih i očekivanja i velikog broja ljudi ovdje u Njemačkoj. Nadam se da ih nećemo iznevjeriti, da ćemo dati svoj maksimum. Oni su naša podrška, naša velika snaga i onaj jedan još veći motiv da damo sve od sebe. Evo, zaista danas je bilo jako, jako lijepo, puno mladih ljudi, puno djece, svi u hrvatskim dresovima i to je ono što nas zaista veseli. Hvala im na ome i zaista, evo, jedan lijepi početak. Pa mislim da smo mi dovoljno iskusni i već zadnjih 6 godina puno toga prošli i ovakvih lijepih trenutaka i svega ovoga da se znamo nositi s time. Nama, naravno, ovo sve skupa godi i mi moramo uzvratiti tim ljudima ovako njihovo gostoprimstvo i ovo što oni sve napravili, puno njih napravilo veliki trud, put da dođe u Njemačku, bude uz nas i mi to cijenimo, poštujemo, ali oni su svjesni da mi moramo svoju privatnost, svoj mir, da se spremimo za utakmice i da je to nama najvažnije. Ja sam svjestan toga da oni žele i potpis i sliku, ali to je jako puno ljudi i mi ćemo učiniti sa svoje strane sve što možemo. Međutim, kažem, puno smo toga prošli već u zadnje vrijeme i ovako lijepih stvari, tako da ćemo znati sačuvati svoj mir, on nam je potreban, on nam je bitan i ono što imamo neka svoj taj intimu za trening i to ćemo napraviti. Hvala svima još naput na velikoj podršci, ali evo i malo molba za razumijevanje da ipak nama treba mir.